samo maleni, sivi oblaci, meteori iz galaksije nam rođaci, a nakon toga nova dolazi faza. Sad smo zajedno cijela mjeseca staza. Da vickaš listi, dok raste cvijet. Iz gaća tako stiže plin na svijet. Hej, baš izgledaš ko da ti nejasno je. Ali ako pogledaš krive ti shvatit ćeš se. Dakle, tvoj prah je moj prah. Famozno! Nemoj dalje tražiti, te klopom dobro upoti. Ako sada želiš otkriti ko si ti. Zvijezda si! Jer znaš da ti si poseban. Svakim svijetom obasjan. Nemoj nikad sumnjat, samo vjeruj nam. Zvijezda sam! Sada slijedi pripovijest divna I vrlo inspirativna. To tajna je svakog bića. Mi smo svoga postanka priča. To ne znam dobro opisat, al zvijezda tu će zablistat. Jer nema boljeg vodiča, mi smo svoga postanka priča. Nemoj dalje mozgati, rješenje tu ćeš pronaći. Ako sada želiš otkrit ko si ti. Zvijezda si, jer samo jedno moraš znat. Svakog duplikat, nemoj sumnjat više nego vjeruj nam. Zvijezda sam! Zvijezda sam! Gledaj me nastupa. Tko bacit će sram? Ja! Zvijezda sam! Zvijezda si! Neka te vide svi! Tko je faca ko mi? Zvijezda si! To je ludnica! Kako smo lijepo povezani. Trebali bi ovo češće raditi. Baš bez veze da se bolje ne slažemo. Hvala ti što me nisi pojeo, Ivek. Ni spomena vrijedno, Bambi. Nemaš frke. Ovo je nevjerojatno. Tata je uvijek govorio da smo povezani sa zvijezdama. I zato sam poželjela i sad si tu. Za mene. Pa što da sad... Čekaj, jel ti ispunjavaš želje? Ma ne, oprosti. Sigurno ne. Ma zaboravi. Ne znam kako se ovo radi. Željela sam nešto bolje za nas, za svoju obitelj i za... Ne na taj sebični način. Samo želim da njihove želje dobiju priliku. Ali, vidi, gle, kralj Magnifico drži njihove želje u dvorcu. U ovim pjenušavim lopticama, koje su jako lijepe, ali jako zaključane. I nikad ih neće vratiti. Što to radiš? Pazi, pa mamu su mi oprijali za tu bunu. Da, to je taj dvorac. Misliš da ih mi sami vratimo? Ali ako ih uzmemo, to je onda krađa. Mislim, ne možemo... Točno, one nisu njegove, zar ne? Pa, dobro, ali... Čekaj, uspori, trebamo plan! Aha, baš sam to htio. Stižem! Što je to bilo? Što je to bilo? Ko je to prizvao? Zašto nigdje ne piše ništa? Mirej, što se ovdje dogodilo? Ne znam s kim to imamo posla. Ove knjige su beskorisne. Samo diši. Ne govori mi da dišem. Baš sve što radim je zato da se ovo više nikad ne ponovi. A kad ti prijete, onda ne dišeš. Usredotočiš se. Prizivanje ovakvog svjetla iziskuje tako moćnu čaroliju da... Ne, ti sam kažeš. Zabranjene čini nisu način. Kralj mora biti spreman na sve da obrani kraljevstvo. Najprije, moraš obraniti sebe. To upravo i čini. Ne na taj način. Ne znamo što krije ta knjiga. Ti upravljaš velikom čarolijom. Ali ova bi knjiga, bojim se, upravljala tobom. Molim te, vrati je na mjesto. Ako tražiš odgovore o svjetlu, samo pogledaj svoj narod. Oni te vole. Ma znam. Učinili bi sve za tebe. Naravno da bi. Ti si njihov najzgodniji, najdraži kralj. Imaš pravo. Ja sam zgodan kralj.